dolazi zbog teške ozljede, došle do teške ozljede stopala, u smislu stres frakture navikularne kosti, koja nije na vrijeme otkrivena. Karakteristika stres frakture je da kada vi prvi put slikate igrača, već boli mjesec dana, vi ne vidite stres frakture. Pa slikate drugi put, on ne može trenirati i sad da on folira, ne folira, ajmo mi njega još jedan put slikati, opet ništa. A kad vi idete na sliku, onda to rezultira nekrozom. Znači, došlo do teške upale, pod navodnicima, trune kosti. E, a onda pišemo kraju karijere. Kako on ima 130 kg i 2 metra i 13-14 cm, vidimo sada, za razliku od ranijega, da imamo razliku opterećenja lijevog i desnog stopala. Na lijevo se opterećuje 70%, a 30% na desno. Snimili smo hod. Vrlo je karakteristično da snimamo hod, nema jedan prolaz, dva. Svaki korak je nešto za sebe. On je sklop prostora i vremena i podloge i informacije koje imamo. I gotovo je nemoguće da složite dva potpuno identična kontakta. Ali opet to mora biti nekako u određenim kategorijama. To ne može biti, znači, kategorija 1, 2 ili 3. Što manje kategorija, vrsta kontakta imamo, to je bolja koordinacija, to je bolja efikasnost i ujednačenost aktivacije. Jako važno. I sada što možemo uočiti? Da imamo dvije osnovne strategije. Desnim stopom hoda pravilno sa očuvanim svodom, pojačanim opterećenjima na bazi metatarzala. Ali tri nepravilna, gotovo potpuno jednaka nepravilna koraka. Vidimo da su tri različite, jer su tri različita centra pritiska, tri različite izmjerene veličine pritiska. Dvije strategije. Na lijevoj vidimo vrlo male razlike, ali jednu strategiju kretanja. Sada vidimo i analiziramo, posebno su nam važne, što su se pojavile ove dvije strategije. Prva strategija, zdrav. Druga strategija, ovdje nešto ne valja. Ono što sam isti čas morao razmisliti, ovo je magnetna rezonanca stopala, to vidimo metatarzalne kosti, ovo su u srednjem dijelu stopala kosti, ovo je takozvana navikularna kost. Posebno je važna jer prenosi sva naša opterećenja na naše tijelo, a važna je i zbog toga što je vrlo osjetljiva, ima slabu cirkulaciju, vrlo je sklona teškim ozljedama i u pravilu iza sebe nosi i deformaciju stopala i nesposobnost stopala za veće opterećenje. A ovo je ta fraktura koja se dogodila. Zapravo, ovaj način poštednog hoda se dešava da bi izbjegao da srednja kost ova upre u mjesto frakture, jer ona, kad sam u punom kontaktu, upire u srednji dio, pritišće dinema cirkulacije i dovodi do frakture. I zbog toga mi kažemo da postoji antalgičan način hoda da sačuva moju kost. Ono što je bilo za mene važno, postavio sam se pitanje, imao je tešku deformaciju, ovu deformaciju smo riješili, što si napravio, što se dogodilo? I tad je donio, evo nekako povezujem početak problema od kad sam stavio ovu obuću. Znači imamo isti program treniranja, imamo isti program individualnog treniranja, sam sa sobom se raščistio da treba raditi, pravilno radi, ali ono što je promijenio jedino, osim uložaka, bila je obuća. Jedini faktor koji je promijenio sve u ovim tri godine moga praćenja bile su ove cipele. I sada vidimo analizom pritisaka za lijevo stopalo, različite prikaze, maksimalne pritiske, srednje vrijednosti pritisaka, vremena i integrale. I vidimo da se najviše opterećuje ovaj unutrašnji takozvani čep od šoksica. I vidimo isto tako ovo integral vremena i pritiska. Ako je neki pritisak veliki, a kratko traje, nema i neki veliki značaj. Ako određeni pojačani pritisak traje dugo vrijeme, tada će dovesti i do promjena i preopterećenja. I vidimo da na jednom mjestu vlada preveliko opterećenje. Uočava se veliko. Ovo vidimo da je jedan od ovih dijelova pete pojačano opterećenje. Centar pritiska je ova linija koja se javlja duž cijelog stopala. Prvi kontakt na vanjskom dijelu stopala, na jedan put ide prema unutra, to zove pronacija, i vraća se u centar. Ono što možemo uočiti, ako pogledamo sad
Ovdje je najveći pritisak, stopalo propada unutra i to rezultira preopterećenjem na ovu kost. I sada nam je jasno zašto uštedi svoj korak, jer izbjegavajući upravo propadanje stopala unutra zbog ove obuće, on nastoji štediti pošteno hoda na vanjsku rundu i zaštićuje svoju kost onoliko koliko može. Sljedeća mjerenja su pokazala, mjerili smo koja su opterećenja na ovoj četvrtini s unutrašnje strane stenisice vanjske i straga s unutrašnje vanjske. I dobili smo ova dva dijela uspoređujemo unutrašnji i vanjski, veliku razliku u pritiscima. Znači ovaj čep, a mi smo vidjeli da je navikularka u ovom dijelu, uvjetovala su najveće opterećenje. Nakon uspješne rehabilitacije vidimo da je prisutna jedna strategija. Za razliku od kontrola gdje smo mogli odvojiti dvije strategije, nakon rehabilitacije imamo jednu strategiju. Tijekom terapije može se ovdje kliknuti na ovaj. Tu kliknuti. Prva mjera je bila iznaći opet pravu obuću. Analizom obuće našli smo obuću koja je najviše odgovarala. Postavili smo uložak, treba kliknuti još jedan put. Klik. Dva puta u ovo. E, vidimo prvi kontakt, pustite polako. Prvi kontakt i pravilna raspodjela na cijelo stopalo. Povećavajući kontakt u površinu, smanjili smo pritisak i samim time rasteretili sve strukture stopala i oporavili koordinaciju. Sve to skupa je analizirano za lijevo i desno stopalo, vidimo pravilni profil i pravilno opterećenje i vidimo sada sa pravilnom obućom u integralu. Potpuno rasterećenje u ovom dijelu, ovo opterećenje u srednjem dijelu stopala zapravo je djelovanje uloška koji gura navikularku, onu kost u gornji dio. I vidimo za razliku od prethodnog nalaza gdje je preopterećenje preveliko za unutrašnje stopalo. Znači, možemo zaključiti, za prevenciju ozljeda stopala od velike važnosti, kvaliteta, pravilna i prema individualnim karakteristikama prilagođena obuća, kontrola podloge, da ne treniramo prejako ako smo na lošim podlogama, pravilna priprema treninga u odnosu na opterećenja kojima su već prethodno izloženi igrači ili u kakvom su mi općem zdravstvenom stanju moji igrači. Aktivni oporavak, primjerice završite utakmicu, završili smo u Egiptu utakmicu do svlačionice. Jedan igrač je imao cigaretu već na terenu, tri u svlačionici, ja mislim da sam izbrojio 6 piva, i ušao sam u svlačionicu i mislio sam da sam u najprometniji kafić u svome gradu. I bio sam ljut, jer imali smo 7 igrača s proljevom, 28 ozljeda, a van je bila Norveška s kojom smo igrali nerješeno. Izašao sam van i gledam, oni su se skinuli, još su vani. Pola sata, još su vani. Jedno sam zamolio, ako sam već potrošio vrijeme s vama, mjesecima, i ako ste mi uništili moju ideju o prevenciji, o zdravstvenom utjecaju, ako ste ne poštovali sve ono što vam se govori za vaše zdravlje, ajde učinite mi uslugu, izađimo van. Zašli su igrači, normalno, pivo, cigare, ono su gledali. Što mislite onim igračima na terenu? Budale. To je odgovor naših igrača. To je greška vas i mene. Ili mene i vas kako hoće. Jer nisam dovoljno uticao da im osvijestim onaj detalj. A tad sam zvao njihovog liječnika i pitao, molim te reci koliko imaš ozljeda. On kaže, 3. Kakve? Lake. Kad su se dogodile u sudaru? Koliko ti igrača ima proljeva? Nijedan. A mi odemo u grad i kažemo kako se pije Coca-Cola u Egiptu, a oni kupe otvorenu Coca-Colu, pa piju. Oni piju Coca-Colu i piju vodu i od tih otvorenih Coca-Cola, gubitka, rehidracije, odlaske na piramide umjesto na pripremanje, mi umjesto da osvojimo medalju, završili smo, ne znam na kojem mjestu, ali otišli smo da ćemo gotovo sigurno osvojiti medalju, a završili smo s debaklom i smjenom trenera. Trener je bio kriv na kraju normalno, a ne oni što jednostavno nisu se odvajali od Coca-Cola, cigareta i piva. Zatim, od velike važnosti danas su, vidjeli smo i ulošci,
održavanje fleksibilnosti, snage, izdržljivosti mišića pod koljenicom. To je kad govorimo o postupak. Evo nešto o gležnjevima. Pravilno to su distorzijone ozljede i to lakšeg i srednjeg stupnja. One distorzijone ozljede, teže stupnja, puno su rijeđe i recimo u ligašnom takmičenju govorimo 2-3 ozljede po sezoni. Uzroci koji utiču na pojavu tih ozljeda su obuća, povećano opterećenje i izostanak prevencije. Unutrašnji uzroci su ponavljanje ozljeda. Prvi dokument vezan za medicinu pisao je, znači svaki ima povijesni početak znanosti. Jedan put uganuće, cijeli život uganuće. Zašto je to prvi čovjek uočio i napisao? Zato što se hranio trčeći, bježeći, skrivajući se. Mora imati funkcionalna stopala daleko više nego što je trebao imati ruke. Danas trebamo ruke i glavu, a jučer smo trebali imati noge. Jučer je noga spašavala glavu. I prvo je uočio, teški problem za moj život je ako moje noge ne funkcioniraju. Prvi puta kad sam uganuo, ja sam cijeli život imao. A to i vi, kaže koliko puta, već 100 puta sam uganuo. Zatim, fleksibilnost mišića plantarnih fleksora. Znači, gubitak fleksibilnosti mišića plantarnih fleksora, oni ako su skraćeni, najčešće imaju za posljedicu izvrtanja stopala prema van, a najčešći mehanizam uganuće gležnje je gležnje prema vani. Znači, gubitak fleksibilnosti plantarnih fleksora dovodi do supinacije stopala, a ona do rizikofaktora koji neredko i završi uganuće. Zatim, smanjene mišićne snage izdržljivosti, izmjena mišićne ravnoteže unutrašnjih i vanjskih mišića stabilizatora, odnosno plantarnih fleksora. Zatim, propriocepcija koja može biti izmijenjena lošom obućom, lošim funkcionalnim karakteristikama tkiva, ponovljenim ozljedama ili nedovoljnim propriocepcijnim stimulacijama. Jasno da za gležanj od prve važnosti je položaj pojedinih dijelova stopala u odnosu na gležanj, znači pete koja ima dvije kosti, u odnosu na gležanj i prednji dio stopala, zatim pokretljivost, može tu na pokretljivost zglobova, pokretljivost zglobova i stabilnost ili pasivna stabilnost naših ligamenata. Treba dva put kliknuti. Prevencija u ozljedama gležnja je prvenstveno odgovarajuća obuća, zatim kontrola zamora, povećanje vježbe fleksibilnosti u onih sportaša kojima je smanjena fleksibilnost, povećanje snage i izdržljivosti, zatim proprioceptivne vježbe. Rekao sam, za mene stopalo nije dio tijela koje je najizloženije opterećenjima, nego organ i izvor informacija na temelju kojih se ja krećem. I na kraju, korištenje ortoza ili bandažiranje zglobova ako je došlo već do kroniciteta ozljeda, jer te bandaže, odnosno ti steznici, nisu zapravo, rekli bi, zamjena za ligamente. Ne suportiraju i ne podržavaju ligamente, nego upravo ovaj čarobni dodir sa mojom kožom kojoj imam proprioceptore daleko više utiče na rasterećenje, koordinaciju i stabilnost nego što sama bandaža drži. Isto tako i ortoza djeluje neurofiziološki daleko više nego što to bandaža drži i potpomaže naše ligamente. I to je velika prednost korištenja tepinga i ortoze. Koljeno, na koljeno najčešće susrećemo ozljede ko što su upale pripoja, takozvano skakačko koljeno, mlađih i čak vidimo pripoj na kvržicu tibije, pa vidimo one velike izrasle koje mješovito između oštećenja vezano samo pripoj, kao je teza, jer je na tom dijelu zbog razvoja nesraslo pripoj kvadricepsa za tibiju i traje do kraja rasta. Vrlo često imamo hondropatije, to je ono škrip patela, pa djeca se čujete škripanje, ili pojačate trening, a drugo jutro dijete teže hoda, ili ne završava trening, ili nakon treninga vam kažu roditelji, pa znaš, moje dijete poslije onog treninga jako bole koljena, ili već bole 2-3 mjeseca. I ono što bih posebno naglasio su beskontaktne ozljede koljena. Zašto bi to naglasio? Puno puta sam o tome govorio, puno toga sam još izdebatirao, a još uvijek su kod nas nedoumice. Zašto bi rekao nedoumice? Zato što kad ja vidim koliko je učešće tih ozljeda kod nas,
a koliko je kod onih koji su bili sinonim tih ozljeda. Znači, skandinavske zemlje, Švedska, Norveška, Danska, Njemačka, ja se sjećam sinonim njihove ekipe kad bi pogledao je ovako 7 operiranih koljena. To mi je ono minimum. A jedno novo iskustvo, gleda koljena, a gdje su ožiljci? A šta ne pustaju više križni, pita. Ne njima, napu. Znači, tamo sad primjerice, imali smo norvešku reprezentaciju ovdje i hrvatsku reprezentaciju u ženstvu. Norveška reprezentacija, prvio sam ruke, ali sad ću moći vidjeti kako se ponaša kolje nakon rekonstrukcije godinu i više nakon ozljeda. Od moga oduševljenja ništa, jer nisu imali jednu ozljedu. A koliko imamo mi? Imamo 2 ili 3 igračice, 3 igračice sa oba koljena. Sve skupa 8 ili 9. I jednostavno sam ja rekao, čekaj, mogu oduševljenja ništa, ali ovo je tragično. Ovdje je 9 igračica sa ti križni ligamenata. Znači, nešto ne valja. Negdje su se ozlijedili, nisu se odajući na ulici, nego igrajući rukove. To su one koje su reprezentacije. A što je van reprezentacije? Ono što ja vidim, to je strašno. Nikad veći broj, nikad manje mjera prevencije, nikad manje vježbanja i nikad manje razumijevanja. Znači, ne vidim sunce na obzoru, ne vidim nikakav rezultat svoga rada, ne vidim rezultate niti od kolege Milanovića, niti od kolege Tomljanovića i od svih ovih godina. Jer je sve gore, sve teže. Da li robujemo? Da li je moja kadetska, pionirska, ne znam, omladinska ekipa osvojila bod? Ili je rezultat, moje nijedno dijete nije ozlijeđeno? Smo zaboravili svi skupa koji smo ovdje sa svim našim vježbanjima. Koji su vanjski faktori nastanka ozljede koljena? Opet famozna naša obuća, pa podloga koja može biti elastična, tvrda, opterećenja, posebno na ekscentričnog tipa, pliometrijski trening, ako nije prilagođen i nismo prilagodili ga uzrastu ili opterećenjima u sklopu cjelokupnog trenažnog programa. Unutrašnje, to su odstupanje Q kuta, to je ovaj kut koji se nalazi između zdjelice i patele, on može biti izmijenjen zbog promjene položaja i odnosno pripoja kvadricepsa ili položaja kuka ili deformacije nogu u smislu O, X ili one rotacije kako često vidite kod djevojčica koje nagle izrastu pa vrte noge prema unutra.